reći nešto o samim blogu. U SAD-u namijenjena je dakle nestrukturirane dječje igri. Otporna je na toplinu, ne može se zapaliti, može samo tinjati u slučaju plamena. Otporna je na vlagu, na pljesanj, zato se može i koristiti ovako na otvorenom prostoru. Inače koristi se i u zatvorenim prostorima, u dječjim igraonicama, kao recimo koju imamo u Zagrebu. Dobar dan, oprostite, što mi ovdje imamo to? Evo, dobar dan i dobrodošli. Pozdravljam se u ime tvrtke Plavi svijet koja se bavi sustavima za inovativnu dječju igru. Pozdrav. Vidim ja da ti gledate post. Ne, su ti gledali.